Dan nakon što je Indeks otkrio da se gradonačelnik Mato Franković našao na meti istražitelja državnog odvjetništva zbog sumnjivog preuzimanja dionice Luke Dubrovnik, oglasio se predsjednik uprave Željko Raguž. Nije bio zadovoljan ispitivanjem naše novinarke o cijeni dionica. Neugodno vama, neugodno vjerojatno gledateljima, ponavljate pet puta isto pitanje koje sam ja odgovorio. Dubrovačka odvjetnica Viktorija Knežević s pravne strane pojasnila da dubrovački gradonačelnik Mato Franković u javnosti iznosi neistine oko kupnje dionica. Njegov jučerašnji pokušaj da baci prašinu u oči. Kad je javnost počela postavljati pitanja, onda je on, ono što svi naprave HDZ-ovci, uhvatio se kao pravi otac domovine, pričao o našim interesima koje on štiti, a ovdje ih sasvim sigurno ne štiti i sasvim sigurno vrlo, vrlo bezočne neistine izgovara. Gradska vijećnica Dustre Ivana Šepak gostovala u emisiji Dnevni red. Nije bila upućena u većinu tema. Zaboravila da je grad Dubrovnik još prošle godine postao većinski vlasnik Luke Dubrovnik. Branila stranačkog kolegu Željka Raguža. Gradski vijećnik Ivan Tropan reagirao na izjavu Ivane Šepak u emisiji Dnevni red. Ona mu poručila da se treba pogledati u ogledalo kad govori o aferama, a o njoj... Pa mislim da je prije svega neozbiljno da gospođa Šepak komentira moju izjavu iako nije vidjela što sam ja izjavio. Dalje ja je pozivam, ukoliko nešto ima reći, neka javno kaže to što ima reći, neka onda pravno stane iza svojih riječi. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite središnju informativnu emisiju Dnevnik. Nastavljamo pratiti priču oko kupnje dionica Luke Dubrovnik zbog koje se, kako Indeks objavio, HDZ-ov gradonačelnik i saborski zastupnik Mato Franković našao na meti istražitelja državnog odvjetništva. O svemu se danas oglasio i predsjednik uprave Luke Dubrovnik Željko Raguž. Tvrdi kako u cijeloj priči nema ništa sporno, a ispitivanje naše novinarke nije dobro prihvatio. Nastavljaju se reakcije na vijest o sumnjivom preuzimanju dionica Luke Dubrovnik, zbog čega, kako navodi Indeks, DORH istražuje gradonačelnika Mata Frankovića. Naime, UTD Raguza i Luka Dubrovnik zajedno su otkupili dionice Luke od Atlantske plovidbe. Ipak, za iste dionice UTD Raguza platila je trostruko manje od Luke Dubrovnik, pa se, kako navodi Indeks, šteta za grad i dioničare procjenjuje na 1,3 milijuna kuna. Franković je tvrdio kako o istragama DORH-a ne zna ništa, a direktor Luke Dubrovnik Željko Raguž tvrdi kako ne zna niti on. Pa nisam upoznat ni da se gradonačelnika, ja mislim da se u većinom općenito radi o indicijama, jer valjda bi gradonačelnik nešto znao po tom pitanju, a vjerovatno bi i nas u Luci Dubrovnik još do sad nešto pitali, jer smatram da nema razloga da se istražuje bilo koga po ovoj temi. Nije i istraživanje, nije i presuda. Tako da mi pustiti da svak radi svoj posao onako kako najbolje zna. Ja samo znam koje su procedure prošle da bi se kupile same dionice, skupština i nadzorni odbor onako kako je trebalo biti i to se i dogodilo. Raguž ističe kako podržava odluku Skupštine i nadzornog odbora Luke o kupnji dionica, no ostaje glavno pitanje kako je moguće da Luka Dubrovnik kupi iste dionice kao UTD Raguza za tri puta skuplju cijenu. Pa da UTD Raguza jednostavno nije bio dio procesa, koliko sam ja upoznat, znači da je Luka Dubrovnik dogovarala jedno, da je valjda UTD Raguza dogovarala drugo. Ja sam direktor Luke Dubrovnik, mene ni jedno drugo poduzeće niti me zanima, niti imam ikakve informacije što i kako. Znači, jeste li vi s njima ikako komunicirali kad je bilo da će oni kupiti, to jest kupiti zajedno sa vama dionice Luke? Ja osobno nikad. Vama tu nije ništa čudno? Meni, ja govorim, ja komentiram, mogu vam komentirati u ime poduzeća u kojemu sam ja direktora. A sad da ja idem govoriti vam nešto je čudno, nešto nije čudno ili uopće komentirati bilo koje drugo poduzeće, po meni nema smisla. Raguži ipak cijela situacija očito nije po volji, a poznata i metoda napad je najbolja obrana. Još jednom ponavljam, šta ćemo sutra biti ako Luka Dubrovnik te dionice proda po većoj cijeni nego što ih je danas kupila? Pošto vi, ne znam, reći oprosti zato što se radi ovaka hajka i tako, nevjerojatno nećete. Dobro, ne pitam vas za sutra, pitam vas za danas. Luka je dala veći iznos od UTD Raguze za iste dionice.
neugodno vama, neugodno vjerojatno gledateljima, ponavljate pet puta isto pitanje koje sam ja odgovorio. Dobro, ima li onda vama tu nešto sporno da zaključite? U meni nema ništa sporno, to sam na početku rekao, a ako ima išta sporno, mi ćemo vrlo zorno svakome pokazati papire kojega nekoga zanimaju, bila ta bilo koja istražna radnja, ali još jednom ponavljam, navedena transakcija i radnja je prošla sva tijela društva kroz koja je trebala proći. Zašto onda DORH istražuje? Pa ja vam govorim, ili možda vas istražuje DORH? Ili vama kuća na vrate doma? Ja pitam vas, vi ste direktor Luka. Ja sam nekoliko sad puta u ovom intervju ponovio da kod nas niko nije dolazio. Ako slučajno nekad neko dođe, da ćemo vam reći. Inače, iz oporbe su poručili kako cijelu situaciju smatraju najvećom aferom do sad, no Raguž i to demantira. Direktoru Luke Dubrovnik tako očito nema ništa sporno, što je za iste dionice UTD Raguza dogovorila jedno, a Luka Dubrovnik drugo. Iako Željko Raguž u cijeloj priči oko preuzimanja dionica ne vidi ništa sporno, dubrovačka odvjetnica Viktorija Knežević itekako vidi. Pred kamerama je detaljno pojasnila zašto misli da gradonačelnik Mato Franković obmanjuje javnost po pitanju spornog preuzimanja dionica Luke Dubrovnik. Nakon objave gradonačelnika Mata Frankovića na svom Facebook profilu koji se na temu načina preuzimanja dionica Luke Dubrovnik pohvalio kako on nije pokleknuo pred raznim ponudama jer ga kupiti i ušutkati ne mogu, kao istupa nekoliko gradskih vijećnika od kojih jedni imaju mišljenje dok drugi s većinom tema uopće nisu upoznati, iako dižu ruku po potrebi, ali istupa jednog od glavnih aktera cijele priče, direktora Luke Dubrovnik Željka Raguža, sve s pravne strane prokomentirala i odvjetnica Viktorija Knežević. Pa evo, prvi po meni najbitniji problem je onaj najočigledniji. Ispostavilo se da je grad Dubrovnik kupio dionice Luke Dubrovnik preko dvije svoje firme i kad je kupovao preko jedne firme platio je tipa jednu kunu, a preko druge firme platio tri kune. Dakle, Mato Franković je kad je plaćao iz lijevog džepa platio nešto jednu kunu, iz desnog džepa i tu istu stvar, isti dan, u isto vrijeme platio tri kune. Pa koja je sad cijena prava, koja je lažna i koja je tu oštećena? To je pitanje koje javnost sasvim legitimno ima pravo postaviti. Knežević se posebno osvrnula na Frankovićevu objavu u kojoj je istaknuo kako je kupnja Luke Dubrovnik strateško pitanje, jer je na taj način osigurano vlasništvo nad morskim vratima Dubrovnika, pa je sve vrlo oštro nazvala neistinom. Njegov jučerašnji pokušaj da baci prašinu u oči. Kad je javnost počela postavljati pitanja, onda je on, ono što svi naprave HDZ-ovci, uhvatio se kao pravi otac domovine, pričao o našim interesima koje on štiti, a ovdje ih sasvim sigurno ne štiti i sasvim sigurno vrlo, vrlo bezočne neistine izgovara. Knežević poseban fokus stavlja na razjašnjavanje statusa Luke Dubrovnik koju mnogi smatraju centrom pomorskog događanja, no u cijeloj priči navodi postoje tri bitna pravna subjekta. Prvo je lučka kapetanija. Svi znamo da lučki kapetan može zabraniti isplovljavanje, zabraniti uplovljavanje, da zavodi red na tom lučkom. On je kao lučki policajac, jeli? Pored toga imamo lučku upravu. Lučka uprava je isto državno tijelo koje odlučuje o koncesijama. A Luka Dubrovnik, od koji su oni sad kupili, to je dioničko društvo, to je firma koja igrom slučaja je vlasništvo grada, ali mogla je biti vlasništvo bilo koje fizičke i pravne osobe na ovome svijetu, koja je u stvari najmanje važna. Luka Dubrovnik, DD, koji su oni kupili, to su vam ljudi koji su tamo zaposleni da hvataju one cime od onih brodova, da ih vezuju, da prikopčavaju vodu. Luka Dubrovnik, kako navodi, zapravo ima monopol nad vrlo profitabilnim poslovima opskrbe svih brodova. I oni uz taj monopol uspijevaju godišnje imati samo oko 500.000 kuna dobiti. Pa jeste, Omanja pizzerija ima 500.000, to je 75.000 eura otprilike dobiti u Dubrovniku, a oni dakle na cijeli taj monopol na djelatnost ulaza svih ovih brodova, kruzera i jahturina toliko ostvaruju. Zašto, to je drugo pitanje. Objašnjava i zašto tvrdi da je Frankovićeva izjava kako je ponosan da je kupnjom dionica Luka postala vlasništvo građana potpuna neistina. Jer cijelo ono područje, cijeli onaj gat, to je pomorsko dobro. Po hrvatskom ustavu to ne može biti ničije vlasništvo. To je opće dobro u upotrebi, razumijete? Tako da to je prva neistina. Druga je neistina da će sa kupnjom Luke Dubrovnik oni preuzeti upravljanje kruzer turizmom. To nije istina, jer lučka uprava, ta državna firma, pored lučke kapetanije, to druga, ova druga o kojoj smo govorili, ona je ta koja odlučuje koliko će kruzera uploviti, kad će uploviti i ostalo. No, postavlja se pitanje, je li Franković uopće svjestan svih izjava koje je iznio posljednja dva dana, a koje se kose čak s hrvatskim ustavom?
Pa, postoje samo dvije mogućnosti. Ili je apsolutno totalna neznalica, što je sramota da takav neko bude gradonačelnik Dubrovnika, ili vrlo namjerno bezočno laže, što su dobri običaji hrvatskih političara i opet nije, ne bi bilo ništa što već nismo vidjeli. Evo, ostalo je još jedino pitanje nerazjašnjeno. Hoće li Mato Franković sad izvadi neku kapu HOS-a, majicu HOS-a ili na neki drugi način dalje nam pokušati prašinu baciti oči i zataškati ovu aferu? Zbog te iste prašine koju je, kako navodi Knežević, gradonačelnik Mato Franković pokušao baciti u oči građanima grada Dubrovnika, velika je mogućnost da se dodaje iza cijelog ovog brda krije vrlo ozbiljna afera. A jedna od tema sinoćnje emisije Dnevni red bila je upravo kupnja dionica Luke. Gradska vijećnica iz redova Dustre Ivana Šepak u temu nije bila upućena. Poručila je kako to više nije udarna vijest, iako o njoj danas pišu i drugi nacionalni portali. Sasvim očekivano stala je u obranu svog stranačkog kolege Željka Raguža. Tema, kako Indeks navodi, sumnjivog preuzimanja dionica Luke Dubrovnik provukla se i kroz emisiju Dnevni red Dubrovačke televizije u kojoj je gostovala Dustrina vijećnica Ivana Šepak. Zanimljivo je kako čelnik te iste stranke Željko Raguš kao direktor Luke Dubrovnik svoju stranačku kolegicu nije upoznao s aktualnim događanjima, bar ako je suditi po njenom odgovoru na ovu temu nakon opsežnog objašnjenja urednice Marije Njavro. Zahvaljujem vam što ste sad ovo tako lijepo objasnili, jer prije nego što sam došla u vašu emisiju imala sam otprilike pola sata vremena gdje sam pročitala što se danas događalo, sasvim slučajno. I tako da sam nabasala i na tu vijest, ali ta je vijest već skliznula na margine. Kako mislite? Pa više to nije udarno, nije to nigdje, kako da kažem, među prvim vijestima. To je kako već sad mislite? Pri dnu. Pa, kad se otvori neki portal, odnosno Indeks, često stvarno čitam Indeks, ta vijest nije nigdje na početku. Ali bila je danas. To ne znam. Ipak, pitanje je, kako navodi, bilo sasvim očekivano. Meni je sasvim razumljivo, naravno, da ćete me pitati, budući da je Željko Raguž predsjednik Luke Dubrovnik. Inače, mi svi želimo da gradske firme posjeduje, je li tako? I sad se išlo u tu priču da se Luka Dubrovnik kupi. Znači, to je sve što sam uspjela otprilike iščitati iz tog članka koji je izišao, koji je i dosta dugačak. I sad se ide u tom smjeru, znači da grad kupi Luku, da ne ulazi u tu priču nekakav francusko-turski konzorcij i sada nam to ne odgovara. Razumijem ako su neke, neću reći sumnjive radnje, jer stvarno ne znam o čemu se tu radi, vjerojatno o cijenama dionica. Međutim, vijećnica Šepak kao da nije bila upućena u činjenicu da je grad prethodno već postao većinski vlasnik Luke Dubrovnik, kao ni da je u cijeloj priči sporno da je Luka prilikom kupnje dionice izdvojila tri puta veći iznos od također gradske UTD Raguze. No za prvotno izbjegavanje ove teme od strane Raguža pak nalazi opravdanje. Željko Raguž vjerojatno puno radi. Sezona je, mislim, direktor je Luke i sad je stvarno vršni mjeseci, tako da nemojte misliti da sam njegova apologeta, ali pretpostavljam da je to razlog. Ne, nisam to rekla. Da. Šepak u konačnici ipak nije dala konkretan odgovor niti na jedno pitanje, jer kako kaže, nije upoznata s temom. Kako je to moguće? Ne bi komentirala, stvarno u dioničke... Jer niste upoznati s time? Upravo zato jer nisam upoznata. Ne. Dionički odnosi su zamršeni i ne mora biti da se dionica plaća po tržišnoj cijeni, odnosno onoj cijeni koja je izlistana. To je paket dionica kojeg ima Atlantska plovidba. Kakvi su tu odnosi, zbilja ne želim ulaziti jer nemam sve informacije. O ovoj će se temi svakako još pričati, no hoće li gradonačelnik Franković uistinu dokazati da ga netko pokušava, kako on to kaže, ušutkati ili će se dio vijećnika u međuvremenu pak upoznati s temama za koje u vijećnici dižu ruku, predstoji tek vidjeti. Gradski vijećnik SDP-a Ivan Tropan još jučer je izjavio kako je novonastala situacija najveća afera do sada. Dustrina Ivana Šepak mu je poručila da bi se trebao pogledati u ogledalo, a on joj je danas uzvratio. Nakon što je nacionalni portal Indeks otkrio kako je dubrovački gradonačelnik Mato Franković na meti istražitelja DORH-a zbog sumnjivog preuzimanja dionica Luke Dubrovnik, na sve su reagirali iz oporbe, a vijećnik SDP-a Ivan Tropan poručuje kako se radi o dosad najvećoj aferi aktualne gradske vlasti. No njegova kolegica iz vijećničkih klupa Ivana Šepak burno je reagirala na Tropanovu izjavu. Ne, bolje da ne komentiram. Ne. Zašto? Zato. Zato jer mislim da bi svak trebao pogledati prvo sebe ogledalo.
Aha, to uistinu... aludirate na gospodina Tropana. Da, je li to uistinu najveća... Ne, ne, bolje da ne komentiram. Tako je rekao, ja samo, evo, u redu, prenosim ne, i tražim od vas je, da komentirate, jer si pak u političkom životu uradan. Naravno, uradan. naravno. Znači, mislite da bi se gospodin Ivan Tropan trebao prvo pogledati u ogledalo prije nego što nešto komentira? Da, ne samo on. Mislim, također to vrijedi i za mene. No, pretpostavlja se kako je Šepak aludirala na prošlogodišnje privođenje Tropana i njegovog oca zbog sumnje na gospodarski kriminal. Reakciju na istup Dustrine vijećnice nije trebalo dugo čekati. Pa, mislim da je prije svega neozbiljno da gospođa Šepak komentira moju izjavu iako nije vidjela što sam ja izjavio. Dalje ja je pozivam, ukoliko nešto ima reći, neka javno kaže to što ima reći, neka onda pravno stane iza svojih riječi. Ne znam zašto, ne vidim zašto bi mene napala, ali evo, rekao sam sve što sam imao reći na tu temu. Ako ona nešto ima reći, neka kaže javno i neka stane iza svojih riječi. A iako je u javnosti jučer izašla vijest o istrazi gradonačelnika zbog sumnjivog preuzimanja dionica Luke Dubrovnik, Šepak, koja je inače stranačka kolegica direktora Luke Željka Raguža, poručila je kako ne zna o čemu se točno radi, ali i kako njoj to nije udarna vijest. Apsolutno neozbiljno uopće da imamo gradske vijećnike koji ne vide i ne razumiju, da gradski vijećnik uopće može s takvom lakoćom reći da to nije tema. Dakle, radi se o 1,3 milijuna kuna u kojem su očito oštećeni dioničari Luke Dubrovnik. Šepak se osvrnula i na oporbu koju je poručila kako nemaju konstruktivne i argumentirane rasprave na gradskom vijeću, ali konkretne primjere nije znala navesti. Iz oporbe stiže protunapad. Pa do sad nisam vidio da je ta gospođa išta rekla na gradskom vijeću, tako da ne znam stvarno na što se poziva. Ona tvrdi da je vlast konstruktivnija od oporbe. Pa evo vidimo upravo ovo situacija gdje vidimo kako je vlast konstruktivna. No kako će se cijela priča oko sumnjivog preuzimanja dionica Luke Dubrovnik odraziti na vlast koja je nekima više, nekima manje konstruktivna, pokazat će se prije ili kasnije. A gostujući u emisiji Dnevni red, gradska vijećnica iz redova Dustre Ivana Šepak otkrila je i kako Dustra ima vlastiti PR odjel. Šepak ipak nije znala tko u njemu radi, a nije znala ni da netko iz redova Dustre početkom ljeta kopirao završni rad u službenom priopćenju. Tko u Dustri piše priopćenja? To me zanima. Pitajte naš PR odjel. A imate PR odjel unutar stranke? Ozbiljno? Ozbiljno. Koliko ljudi radi u tom PR odjelu? To je tajna. Zašto ne možete to otkriti? Pa ne znam zašto vas to... Je to poslovna tajna? To je poslovna tajna. Znači tako ste odredili da imate PR odjel naravno unutar vaše stranke, ali ne može javnost znati koliko ljudi je zaposleno. Ne, samo vi osobno. A samo ja osobno? Samo vi osobno. Pa me zato zanima tko piše priopćenja, s obzirom da se dogodilo da je netko kopirao nečiji tuđi rad i ubacio u priopćenje koje je Dustra poslala dubrovačkim medijima. Kako je tako nešto moguće da se dogodi? Pa evo ne znam. Ako imate PR odjel, kako PR odjel onda ne zna da se ne smije nešto tuđe kopirati bez da se navede, ne znam, izvor ili nešto. Vi baš volite ove vijesti s margine. Eto, uopće nisam upoznata niti s ovim kvazi napadima što kažete. Baš volite zakuhat kašu gdje je ne treba. Pa netko je kopirao nečiji rad. Mislite li da je to vijest s margine? Kako bi se vi osjećali da je netko kopirao vaš diplomski rad ili nešto i predstavio kao nešto svoje? Je li vi to želite reći da je Dustra kopirala nečiji diplomski rad? Da. Diplomski rad? Ne, diplomski, ali su kopirali dio. A kažem kako biste se vi osjećali da je netko kopirao vaš diplomski rad i predstavio ali kao nešto svoje. Nisam... Pa zato pitam, tko piše priopćenja? Pošaljite upit, odgovorit ćemo vam na sve što vas zanima, a s ovime nisam upoznata. Niste znači upoznata. Pitali smo i predsjednika Dustre Željka Raguža otkad Dustra ima PR odjel i tko u njemu radi. On tvrdi kako odjel postoji oduvijek, no kako kaže, nitko nije zaposlen, već svi rade volonterski. Otkad Dustra ima PR odjel? Pa ima ga oduvijek, od samog osamostaljenja, od samog osnivanja stranke. Mi smo podijeljeni, mogu reći, na razne odjele što se tiče unutar same stranke, a to je da imamo ljude koji su zaduženi više za turizam jer se bave s turizmom, one koji su za sport, ima one koji se bave više sa priopćenjima, mlade, studente itd. Koliko ima zaposlenih u PR odjelu?
nema nitko zaposlen. Znači, u nas nema zaposlenih ljudi koji su, da je neko na plaći pa da je zaposlen, nego to su ljudi koji volonterski, isto kao bilo koji drugi član, koji, kako mu vrijeme dopušta, će doći napraviti nešto što smatra da bi na taj način pridonio stranci. Koliko onda ljudi volonterski radi u PR-u? Pa, ne znam, troje četvero, prilike. Troje četvero koji su isto tako zaduženi za svak za neki svoj dio. Ovo izdvajamo u nastavku Dnevnika. Dubrovački vrtići zatvaraju se na dva dana. Ravnateljica Franica Lasić roditeljima koji su kritizirali ovakvu odluku poručuje da će za kolovoz biti manja cijena. Grad Dubrovnik je uputio prijedlog da se unutar povijesnih cjelina omogući označavanje ulica kamenim pločama. Iz gradskog kotara grad pozdravljaju ovu inicijativu. Večeras od 20:30 ne propustite emisiju Predsad s Dalijom Prce. Nakon najave da će se dječji vrtići Dubrovnik zatvoriti na dva dana, došlo je do negodovanja dubrovačkih roditelja. Ravnateljica vrtića Franica Lasić danas smiruje situaciju. Kaže kako će se platiti manja cijena za kolovoz. Negodovanje među roditeljima izazvala je vijest kako se dječji vrtići Dubrovnik zatvaraju na dva dana. Tako 30. i 31. kolovoza dječji vrtići Dubrovnik neće raditi jer se provode mjere deratizacije, dezinsekcije i dezinfekcije. Odluka je donešena u suglasnosti s upravnim odjelom i pročelnikom i o tome smo dugo razgovarali i razmišljali, nismo je donijeli preko noći. I s tim da smo uzeli u obzir da je sezona, da roditelji rade, ali smo onda dali roditeljima vremena od 10 dana da se uspiju nekako organizirati i reorganizirati. Lasić kaže kako se u donošenju ove odluke mislilo na najmlađu skupinu kao i odgojiteljice. Ističe i kako se čini da s ovom odlukom ide na ruku odgojiteljicama, a na uštrb roditeljima, te kaže kako je odluka donesena prvenstveno zbog očuvanja zdravlja. Jer mislim da je nedopustivo pripremati i čistiti prostor s djecom i izlagati ih isparavanjima sredstava za dezinfekciju. Mislim da nijedan roditelj doma ne čisti sanitarne prostorije, a da mu njegovo dijete stoji kraj njega. Ističe i kako roditelji svaki dan zovu i pitaju, te napominje kako neki roditelji ipak imaju sluha za ovakvu situaciju. Ovi koji s kojima smo pričali, koji su nas kontaktirali, su rekli da su se snašli i da su se organizirali. A mislim, zvali su nas i roditelji koji stvarno nemaju nikoga ovdje, koji su doseljenici, koji nemaju ni bake, ni djedove, ni nikoga ko bi mogao pričuvati. I oni su rekli da oni to razumiju i da će se snaći. Bitno je napomenuti kako vrtići neće naplatiti ova dva dana, te će uplatnica za kolovoz biti umanjena. Ulice u povijesnoj cjelini uskoro bi se mogle označavati kamenim pločama. Hvale vrijedna je to inicijativa koju je uputio grad Dubrovnik. Predsjednik gradskog kotara grad Marin Krstulović sve pozdravlja. Grad Dubrovnik uputio je prijedlog izmjena o pravilniku o načinu označavanja imena naselja, ulica i trgova te načinu obilježavanja zgrada kućnim brojevima. A sve isključivo iz razloga što ovaj pravilnik nije prihvatio kamene, već isključivo limene oznake. Iz gradskog kotara grad podržavaju ovaj prijedlog izmjene o pravilniku. Evo, ovo je odlična stvar što se tiče ploča. Mi smo imali zahtjev od dvoje, troje građana da se postave nove ploče. A isto kao što su ploče, tako je i odvoz otpada i svega. Znači, jezgre su posebne cjeline i zakoni ne predvide kako to rješavati. Kad lokalna samouprava to radi, od mene ima pohvalu. Na pitanje je li smatra da je do ovakve odluke moglo doći ranije, Krstulović odgovara kako do svake odluke može doći ranije, ali je bitno vidjeti pomak. Odgovara i na pitanje hoće li se označavanje kamenim pločicama bolje uklopiti u sam grad, te smatra li da bi ovakva odluka mogla dijelom financijski oštetiti grad.
A ja mislim da je ovo samo usklađivanje s onim što postoji zadnjih 100 godina. Ploče su postavljene, uvijek su bile stare oznake ulica od prije 300 godina i dalje stoje na kućama i ovo je nekakav dio gdje smo zakon prilagodili stvarnost. A ja mislim da neće. Ako zarađivamo milijone i ošteti nas jedna ploča, onda... Grad Dubrovnik tražio je i uvrštavanje izuzetka koji bi se odnosio na imena ulica i trgova u dijelovima naselja koja predstavljaju kulturnu povijesnu cjelinu i koja su uvrštena u popis UNESCO-ve zaštite. Isto tako, prijedlog za izuzetkom upućen je za pločice s kućnim brojevima koji bi se također za povijesne cjeline mogle izrađivati u kamenu. Vrijeme za sportske minute dnevnika. Poštovani gledatelji, dobar dan. Vela Luka je domaćin sedmodnevnog stonoteniskog kampa koji se održava u organizaciji stonoteniskog kluba Lučica i Hrvatskog stonoteniskog saveza. Tim povodom kontaktirali smo direktora saveza koji nam je otkrio više detalja. Ove godine imali smo malo manju grupu iz razloga što je dosta djece desetkovano, da kažem, u klubovima i u Korčuli i u Dubrovniku zbog pandemije COVID-a, tako da je oko 15 polaznika ukupno na kampu. Bilo je godina kad smo imali i više, ali eto, nadam se da će taj kamp i po tradiciji se održava više od 7-8 godina okupljati sve najbolje mlade igrače iz Dubrovnika, Konavala. Ove godine su nam gosti stonotenisači iz Jadere Zadar. Tu smo dopeljali i našeg odličnog trenera Hrvatskog stonoteniskog saveza, Trenka Prskala, koji vodi treninge i koji, eto, na neki način educira i dubrovačkog trenera Antonija Girona u radu sa mladim igračima. Nakon prijateljske utakmice protiv francuskog drugoligaša, rukometni klub Ardije i Župa Dubrovačka sprema se za nove prijateljske pripremne utakmice i to izvan granica Lijepe naše. Idemo u nedjelju u Gornji Vakuf, to jest u subotu ćemo ići, prespavat ćemo, igramo u nedjelju dvije utakmice. U međunarodnom turniru na kojem su tri dobra bosanska premijer ligaša i na kojim smo mi pozvani, koji smo prihvatili da malo isprobamo ove mlade snage koje su nam se priključile, kojima treba dosta utakmica i koje mogu jačati samo kad igraju protiv kvalitetnih ekipa, tako da vidimo što imamo za iduću sezonu. Što se tiče igračkog kadra, je li bilo možda promjena? Pa nije, imamo par mlađih igrača koje pomalo priključivamo, od nekih zvučnih pojačanja nismo još službeno doveli nikoga, u smislu tražimo nekakve pozicije još da popunimo, ali imamo sad eto dosta tih mladih igrača koje pokušavamo afirmirati, pa ćemo iskoristiti ovaj turnir da ovih 15 dana što su trenirali, da vidimo na čemu su, koliko su napredovali, koliko još mogu napredovati i naravno da oni osjete malo ekipu, da osjete jake utakmice, da osjete što znači ići u kos, što znači igrati. Nažalost, nećemo biti kompletni, nema nekih standardnih igrača, ali nema veze, tu su ostali, da uigravamo se pomalo za sezonu koja je dole. Na startu 15.000 dolara vrijednog turnira u Austriji, mlada Dubrovkinja Lucija Čvirić-Bagarić ostvarila je pobjedu. Nadigrala je u dva seta Veroniku Bokor 6-3-6-2, te će za ulazak u četvrtfinale igrat protiv Slovenke Lovrić ili Austrijanke Mihalić. Mečevi drugog kola igraju se u četvrtak 25. kolovoza. A u Zagrebu je danas održano izvlačenje natjecateljskih brojeva klubova Premijer ženske lige. Košarkašice Raguze sezonu otvaraju pred svojim navijačima i to protiv riječkog FSV-a. Nakon toga u drugom kolu u Gospino polje stiže splitski Kažul, a tek u trećem kolu Raguza odlazi u goste i to kod Plamen Požege. Nova sezona započinje 1. listopada. Stigli smo do kraja sporta. Do sutra, lijep pozdrav! O vremenu u danima pred nama za nekoliko trenutaka u vremenskoj prognozi. Na
Jadranu pretežno sunčano i uglavnom suho, u unutrašnjosti djelomice sunčano, ali uz povremeno više oblaka, ponegdje će biti kiše, osobito popodne moguće i grmljavine. Ujutro je na kopnu mjestimice moguća magla. Vjetar većinom slaba, na Jadranu mjestimice umjerena bura, podno velebita i jaka, lokalno s olujnim udarima, a poslije podne sjeverozapadnjak, u Dalmaciji ponegdje i jugozapadnjak. Najniža temperatura zraka od 14 do 18, na Jadranu od 20 do 25, a najviše od 25 do 30, duž obale i do 32 Celzijeva stupnja. U našoj županiji sutra pretežno sunčano uz visoke temperature. Puhat će slab do umjeren sjeveroistočnjak i zapadnjak. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 23 do najviših dnevnih 32 Celzijeva stupnja. U moru je 24. U gradu slične vremenske prilike, jutro sunčano, u popodnevnim satima malo oblačno. Puhat će slab do umjeren sjeveroistočni vjetar uz kasnije okretanje na zapadnjak. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 24 do najviših dnevnih 30 Celzijevih stupnjeva. Na širem dubrovačkom području u danima pred nama i dalje pretežno sunčano i toplo. Za vikend mogući poneki kratkotrajni pljusak. Temperatura zraka kretat će se između 24 i 29 Celzijevih stupnjeva, a puhat će slab do umjeren jugoistočni i južni vjetar. Atmosfera i dalje neće biti stabilna, uglavnom u kopnenim predjelima, zbog čega se u unutrašnjosti zemlje kod osjetljivih meteoropata može javiti umor, manjak raspoloženja i koncentracije. Na Jadranu će uz stabilnije vremenske prilike i više sunčanih razdoblja utjecaj atmosfere na ljudsko zdravlje biti povoljniji. Potrebno je zaštititi se od UV zračenja. Hvala vam na pažnji, pratili ste Dnevnik. S vama je od 20.30 kolegica Dalija Prce u emisiji Predsad. Lijepi vam pozdrav!